što objave iz istrage posljednjim slučajima ugrožavaju i čine političku štetu njegovoj stranci. Što očekujete od tih izmjena i ima li neko obrnjeno kod da se može usprotiviti Andreju Plenkoviću kada se odluče za ovaj pa, dakle, ovo je jedan, rekla bi, 100% čist primjer arbitrarnog uređivanja područja, pravnog područja koje je osobito zahtjevno i osobito osjetljivo. Dakle, Zakon o kaznenom postupku je jedan od temeljnih zakona koji postoje da bi, osim naravno provedbe određene kaznene politike, naravno politike otkrivanja i sankcioniranja kaznenih djela, služio i zaštiti temeljnih prava i javnih interesa nekog društva. Kada Andrej Plenković kaže da mu određeni dio Zakona o kaznenom postupku čini direktno ili indirektno političku štetu pa da ga zato on ide mijenjati, on pokazuje narav svoje vladavine koja je ne samo arbitrarna, ona je i autoritarna. Njegovi potezi sve više podsjećaju na poteze Viktora Orbana u tom smislu. I zaista je jedina dobra stvar u svemu što je rekao to što prvi puta nije skrivao namjere niti motivaciju. Dakle, da bi zaštitio reputaciju HDZ-a i sebe, a mislim moram reći ta reputacija ne postoji, mislim svi znamo da se radi o korumpiranoj stranci, na kraju krajeva imaju i za to pravomoćnu presudu. Međutim, da bi si, evo, smanjio reputacijsku štetu, on ide mijenjati kazneni zakon na način da istragu koja je do sada bila nejavna, ali nije bila tajna, zapravo vraća u fazu tajne istrage. I to je naravno izrazito loše, mi ćemo apelirati naravno na sve zastupnike opozicije da budu protiv takvog prijedloga, naravno i na sve one zastupnike koji su koalicijski partneri. Ja se zaista nadam da razumiju posljedice dizanja ruke za ovakav prijedlog. Dakle, posljedice su daleko sežne, ne samo u smislu ZKP-a, dakle Zakon o kaznenom postupku, već po pitanju kakav model demokracije i vladavine prava u ovoj državi imamo. Jer ako odobravamo vlastodržcima da mijenjaju zakon zato da bi sebi smanjivali političku štetu ili si davali političke bodove, bez obzira na društvene i javne posljedice, onda više ne živimo u demokraciji. U svakom slučaju ne živimo u demokraciji koja podržava vladavinu prava.